ste posljednji put jeli ledene kocke? Kada ste ih posljednji put pripremali? Ili se uopće sjećate? Ledene kocke su kremasti kolač koji je definitivno obilježio moje djetinjstvo. Ja vjerujem da je obilježio djetinjstvo mnogih od vas. To je ono doba kada su se kolači jeli samo jedan put jedno, obično vikendom. I kada je, barem u mojem slučaju, ih mama bila naravno spremna napraviti takav jedan fini kremasti kolač za vikend. E pa danas ćemo ih napraviti baš po tom jednom starinskom receptu. U ovom ćemo receptu prvo ispeći biskvit od bjelanjaka, šećera i brašna. Natopit ćemo ga nakon pečenja sa mlijekom kako bi on bio što onako spužvastiji. Pa ćemo pripremiti tu bogatu kremu od vanilije, znači od žumanjaka, mlijeka, šećera. Sve ćemo ukrasiti sa šlag pjenom gore i rashladiti i dobit ćemo savršeni ledeni desert, ledene kocke. Bog svima, ja sam Sandra Gašperić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili obavješteni o novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti ledene kocke. Za početak ovog recepta moramo napraviti biskvit, iako to nije onaj klasični biskvit od cijelih jaja. Moramo razdvojiti žumanjke i bjelanjke, jer u ovaj biskvit trebaju nam samo bjelanjci. Znači, ukupno 8 jaja koristim i razdvajam žumanjke od bjelanjaka. Žumanjke stavljamo na stranu u posebnu posudu, jer njih ćemo koristiti za kuhanje kreme. Kada su nam se bjelanjci umutili u već ovako polučvrsti snijeg, počnemo dodavati šećer i dodajemo ga u nekoliko navrata. Miksamo tako dugo dok se sav na šećer ne otopi i dok masa ne postane baš onako potpuno sjajna i čvrsta. U ovakav čvrsti snijeg od bjelanjaka sa šećerom dodajemo brašno i toga dodajemo ručno i umješavamo ili kuhačom ili pjenjačom kako bi se što ljepše rasporedilo. Ovako je izrađenu ovu biskvitnu smjesu od bjelanjaka, sada rasporedimo u lim za pečenje. Lim prethodno premažemo nekakvom masnoćom, da li će to biti tanki sloj ulja, maslaca, margarina ili masti, sasvim je svejedno, i malo ga naravno poprašimo prije toga. Vidite i sami kako je smjesa ostala ovako pahuljasta, upravo zato smo ju umješavali ono brašno ručno kako bi ona ostala ovako pahuljasta i rahla. I naravno sve ovo lijepo zaravnamo preko cijele površine da bude ravnomjerno debelo. Evo ga, naš je biskvit sada spreman za pečenje. Pečnica neka bude uključena i zagrijena na 180 stupnjeva i on se sada peče 30 minuta. Dok nam se biskvit peče, idemo pripremiti kremu, znači od onih 8 odvojenih žumanjaka. Krema će se sada skuhati, pomiješamo žumanjke sa šećerom, sa vanilnim šećerom. I prvo ih, znači, umiksamo da postane onako svijetlo žuta masa. Dodat ćemo jedan mali dio mlijeka, ostatak mlijeka stavila sam već u posudu da zakuha, jer naravno sve ovo sad što izmiksamo ćemo ukuhati u ovo zakipjelo mlijeko. Dodajemo brašno i kustin, točne namirnice, napisat ću vam dolje u opisu videa koje koristim u ovom receptu, pa se naravno pogledajte prije nego što ga idete raditi. Čim ova većina mlijeka zakuha, ulijemo ovu smjesu od žumanjaka. I naravno uz miješanje skuhamo. Kremica se kuha, pa tako, po prilici nekakvih 10 minuta, možda koju minuticu manje, nikad nisam baš gledala na sad dok sam kuhala kremu. Shvatit ćete da je krema gotova, kada se fino onako zgusne i postane, kako bih rekla, tamnije žuta i baš onako fina sjajna. Osim toga, vidit ćete kada je završim. Evo ga, u ovom trenutku kremica je gotova, vidite koliko se ona zgusnula. Još uvijek to izgleda onako prilično tekuće, ali nemojte da vas to brine jer krema će se naravno hlađenjem stisnuti. A osim toga, ona još uvijek nije gotova jer u potpuno ohlađenu kremu dodat ćemo jedan cijeli maslac izrađen sa šećerom u prahu. A da bi nam se krema što prije ohladila, prebacit ćemo iz ove posude u kojoj se kuhala u jednu plastičnu posudu i naravno uz miješanje rashladiti. Tako da bude potpuno hladno, znači onako na sobnoj temperaturi. Biskvit kada se ispeče, moramo ga naravno izvaditi iz pečnice, ostaviti da se lagano prohladi. Znači nekakvih 10-15 minuta da ne bude baš ono potpuno vruć. I onda ga ovako zalijemo sa 200 ml mlijeka. Možda vam se ovo čini puno mlijeka jer vidite i sami da mlijeko sada stoji na površini biskvita. Ali upravo ova količina mlijeka omogućit će da nam biskvit bude baš onako fino mekan i podatan. Ja se sjećam kad je mama radila ovaj kolač da ga je probala prvi put kad je radila napraviti bez ovog mlijeka, ali tada to nije pisalo u receptu i to je bilo skoro nejestivo. Tako je gumasti, taj biskvit bio je dolje da je stvarno bilo prestrašno.
I onda je, evo, ona došla na ideju da se zalije sa mlijekom i odlično je. Znači, sve ovo mlijeko koje nam sad ovako stoji na površini, lagano ovako, evo vidite i sami, rasprostremo sa jednom žlicom preko cijele površine i ono se, s obzirom da je mlijeko vruće, kipuće, polako se upija u biskvit i neće ga biti ni malo na površini. Evo, još samo koju minuticu i to je to. Sljedeći korak da bismo završili našu kremu je umiksavanje maslaca sa šećerom u prahu u finu, finu kremastu masu. Znači, mogli biste maslac u biti ubaciti ovako u kremu, ali neće to ispasti tako fino nego kad se maslac prethodno izradi i onda se kao kreme te dvije zasebno spoje u jednu kompaktnu. Znači, ovako izrađeni maslac sa nešto malo šećera u prahu. Dodamo sada k ovoj našoj kremici, koja je naravno potpuno ohlađena, a mora biti ohlađena kako se ovaj maslac ne bi naravno otopio kada ga umiksamo. I umiksamo ga, miksamo tako dugo dok se sve lijepo ne ispoji, dok ne postane baš onako jedna fina, fina, kompaktna kremica. Pripremljenu kremu sada izlijemo preko ovog našeg rashlađenog biskvita natopljenog sa mlijekom. I vidite i sami da je ova krema za sada još uvijek onako prilično mekana. Ovo je kremasti kolač koji mora dosta dugo stajati u hladnjaku da bi se stisnuo, da bismo ga uopće mogli rezati. Znači, najbolje bi bilo da odstoji ako ga radite navečer preko noći, pa ga onda naravno jedete, režete sljedeći dan. Ili barem, ne znam, 3-4 sata na hladnome u hladnjaku da bude. Uglavnom, kremu rasporedimo preko cijele površine i poravnamo je tako da bude ravnomjerno svuda. Ledene kocke su taj neki tradicionalni kremasti kolač koji se stvarno prenosi receptima s koljena na koljeno. Nema tu nekakvih velikih modifikacija, jer ako napravite previše modifikacija neće uspjeti. Jedino što sam ja promijenila u odnosu na onaj izvorni recept je maslac koji sam stavila u kremu u odnosu na margarin. Jer nekad naravno maslaca nije bilo tako, maslac je bilo nešto što se nije mogao priuštiti svatko, pa je margarin bio lakše dostupan. Znači, s maslacom je krema puno, puno ukusnija. I ono što ću još promijeniti je slatko vrhnje. Znači, mama je nekad na ovaj kolač stavila ono klasični šlag iz vrećice. Sjećam se da je uvijek miksala taj šlag iz vrećice i stavljala. Ja stavljam mliječno slatko vrhnje koje mi je puno, puno ukusnije. S ovim bismo u biti završili ovaj naš kolač. Rekla sam već prije, on sada ide na hlađenje. Da kad se potpuno ohladi i stisne, gore ide taj fini, fini sloj slatkog vrhnja. Možete koristiti 200 ml ili 500 ml ako volite više šlaga. To naravno ovisi o vama. Također kolač možete dodatno ukrasiti nekakvim čokoladnim strugotinama gore. Čak i glazurom, ali ja ga obično ne stavljam. Nadam se da vam se ovaj recept svidio. Napravite svoje ledene kocke što prije. Naravno, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo, da li volite ledene kocke i budite u Zeci Peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!